naše prve današnje gošće su već s nama u studiju. S nama je Dijana Kovačić, predsjednica udruge Žmergo. Zatim dvije učenice, Tina Tus i Maja Jurić, učenice prve Riječke hrvatske gimnazije. Evo zašto ste vi danas ovdje. Dakle, udruga Žmergo u suradnji s ugostiteljskom školom Opatija i prvom Riječkom hrvatskom gimnazijom organizira 23. dakle u petak, 23. studenog, učeničku akciju u lokalnoj zajednici pod nazivom Ono što je, ono si što jedeš, i umjesto u koš ubaci u padelu i skuhaj još. Pa ja sad dalje da ne petljam, da čujem ovo iz prve ruke organizatorica, dakle Dijana Kovačić, može nešto više reći o tome. Dobro večer tebi i tvojim gledateljima. Danas sam, evo, jako sretna, sam u najboljem mogućem društvu zajedno sa učenicima koji sudjeluju u našim akcijama. Evo, uključili smo se s ovim akcijama učenika u obilježavanje tjedna globalnog obrazovanja, kojeg za cijelu Europu koordinira Centar Sjever-Jug Vijeća Europe. I evo, sa dvije učeničke akcije koje si navela, obilježit ćemo taj tjedan koji se vodi pod motom Svijet se mijenja, a mi, kojim želimo ukazati na nekakve svakodnevne navike koje činimo, a koje bi zapravo trebale biti održive na korist naših budućih generacija. Tako da, evo, vrlo zanimljive stvari se događaju ovaj tjedan. Učenice su napravile jedan fantastičan zero waste fanzin koji će ovaj tjedan dijeliti među svojim vršnjacima, obiteljima, a i naravno u zero waste i eko dućane diljem grada Rijeke i Opatije. A učenici ugostiteljske škole će imati jednu zanimljivu akciju kuhanja namirnica pred istekom roka trajanja, gdje će im se pridružiti korisnici udruge osoba s invaliditetom i zajedno će kuhati nekakve jednostavne recepte i napraviti mini zero waste kuharicu. Dakle, ovo što imam u rukama, to je ovo što su napravile učenice, dakle, prve Riječke. Evo. Dakle, što ste ponudile, kakve odgovore, kakva pitanja, na koja pitanja ste davali odgovore, kome će ovo koristiti? Evo. Evo, ja sam pokušala zapravo napisati nekakve top savjete koje svatko može ukomponirati u svoj životni stil, kako zapravo smanjiti količinu otpada koji neko proizvodi. Evo, koliko ste upoznati, bila upoznate s ovom temom ranije, prije nego što ste krenuli ovaj program, i koliko znate sada? I koliko ste to proširili na svoje kolege? Evo, mene baš profesorica Dekarina, koja je, znači, pomagala nam je u ovom projektu, baš me uhvatila u tom trenutku da sam ja baš istraživala tu temu. Tako da sam zapravo dosta i znala prije nego što sam se uključila u ovaj projekt, ali mi zapravo pomoglo da saznam još malo više, pa koliko je zapravo to ozbiljan problem. Što mislite da je ključan problem? Pa zapravo to što ljudi uopće nisu svjesni što je sve otpad i hrana, ono što bacamo to je isto otpad i zapravo i količina plastike koja se ne može uopće reciklirati i sav papir isto. Mislim, samo manje 10% zapravo otpada koje odvojimo na reciklažu zapravo se reciklira, a ostalo samo ostane. Kako su tvoje iskustva? Da, ja od prije nisam baš puno znala o tome, znala sam otprilike nešto bazično što ono, ne da svi znaju, nego ako se neko malo više bavi time bi znao. Ali mene je profesorica isto uzela više za taj grafički dio jer je to trebalo napraviti taj fanzin na kraju, a ja imam baš od prije iskustva s tim, pa sam jako puno naučila od toga teksta što je Maja napisala. Evo, mogu vas pitati samo na kojem području živite? Ja sam iz Kastva. Kastva? Da, ja sam Čavle. Čavle. Pitam to zato što jednostavno sad smo prinuđeni tako odvajati koristan i nekoristan otpad, malo više se baviti, dakle, tom problematikom svakodnevno u svom kućanstvu. Tek onda vidimo u stvari koliko toga odvajamo, odnosno, ajmo sad to reći, bacamo i tako, a možda bi ipak mogli iskoristiti. A tako je, zapravo je ono što su i cure rekle, osvještavanje toga kako živimo i šta svakodnevno radimo da doprinosi stvaranju otpada koji onda odlazi na reciklažna dvorišta ili na odlagališta otpada, je zapravo ogromna, a možemo ih smanjiti. I ono što cijelo vrijeme mi zagovaramo kroz naše projekte i kroz akcije je da nije toliko ključ čak niti u recikliranju. Da recikliramo i 100% našeg otpada, mi dalje nismo najbolji mogući prema našem okolišu, budući se tijekom procesa recikliranja i dalje koriste prirodni resursi koji su nam jako, jako neophodni, poput vode i električne energije. I zapravo je ključ u onom prvom koraku u prevenciji, u smanjivanju otpada. I zato je ovaj fanzin genijalan, zato što su cure napravile zaista vrlo, vrlo jednostavne savjete koje nema razloga da svi sutra ne počnemo primjenjivati u svakodnevnom životu. I u tome je ljepota. Neko možda zna neke stvari, neko ne, neko će osvijestiti, ali
i evo, cure će informirati sve moguće oko sebe na različitim područjima i evo, nadamo se da će to pridonijeti upravo u tom prvom koraku, najvažnijem osvještavanju. Ovako na brzinu sam samo prolistala i vidjela ono prvu i najvažniju stvar, kada odlazite u kupovinu, ne koristiti dakle plastične najlonske vrećice, već koristiti nešto što možete višekratno koristiti, a to su nekakve platnine, tako, koje također možemo i oprati i ponovo koristiti ako nam se zaprljaju, a ona plastika, znamo koliko godina u stvari ostaje u prirodi nerazgrađena i stoga je to već prvi korak, je tako, tako koji je. Može svatko napraviti već danas, a ostalo je dakle manje kupovati, odnosno planirati kupovinu, je tako, što se tiče hrane, kad govorimo o hrani. Tako je. Vrlo često odemo po jednu stvar u trgovinu i onda se izađemo sa punom vrećicom nečega što nam zapravo ne treba, tako da su ti popisi vrlo korisni, a i ono, moj savjet je ne ići gladan u kupovinu, onda vam se oči otvore na tisuću stvari što zapravo vam ni ne trebaju. 22. studenog odlazite u Zagreb. Tako je. U četvrtak 22. se u sklopu tjedna globalnog obrazovanja održava jedan ekspertni forum gdje ćemo tematizirati globalno obrazovanje, kako ono može doprinijeti upravo osnaživanju učenika, a i profesora i obitelji učenika, da budu odgovorni prema svom okolišu, da evo upravo mijenjaju te svoje svakodnevne navike na korist buduće generacije. Ono što napravimo danas, da to bude zasigurno nešto što će biti dobro za buduće generacije, da im pomognemo, ne da im zapravo ostavljamo veće probleme nego ove što mi imamo sada. Evo, s obzirom da radite jako puno sa mladima, sa djecom, mi kasnimo naravno u svemu, pa tako i u ovoj priči, tako, ali još možemo nešto napraviti. Ma naravno da možemo i super je što zapravo imamo podršku, evo i ove aktivnosti koje se događaju u sklopu ovog tjedna se događaju u sklopu projekta Tanjur pun dobrote koji financira Primorsko-goranska županija, tako da svi su donatori prepoznali upravo važnost ovoga što radimo sa učenicima, da vježbaju neke globalne kompetencije globalnih građana, da budu poduzetni, da daju svoje inicijative i da promišljaju nekakvim globalnim izazovima oko sebe. To je jako, jako važno. Dakle, svi oni koji su sada trenutno uključeni u ovaj program, odnosno projekt, imaju jednu ozbiljnu zadaću, je tako? A to je prenijeti sve te informacije ostalima u školi, tako da cijela škola bude na taj način educirana. Tako je. Ma to će se neminovno događati. Učenici pričaju jedni među drugima i evo, kad vide ovako zanimljiv, zaista ja sam se zaljubila ovaj fanzin i zapravo ga jedva čekam, on je to Zagreb, da se s njime pohvalim, a i da dijelimo okolo svim svojim prijateljima. Dakle, ono što je najvažnije da su ga učenici napravili, je tako? Tako je. On je u potpunosti djelo učenika i što se tiče teksta i grafičkog dizajna i evo i promocije i diseminacije. Oni će imati ovaj zadatak cijeli tjedan zapravo posjećivati te trgovine koje su spomenuli, koje žele ispromovirati, koje evo njeguju te vrijednosti zero waste-a. A i prije toga su išli u studijske posjete svim tim dućanima i sajmovima, tako da evo, imali su malo istraživanje prije cijele ove priče, tako da je u potpunosti i njihova ideja i njihova provedba. Dakle, osnovnih vrećica, vidim, analiziraj kakav otpad stvaraš. Za mene jednokratnu plastičnu bocu dugotrajnijom bocom, dakle, svakako ono kad evo, ja odlazim na posao, uvijek si uzmem jednu svoju bocu od kuće i onda je lijepo mogu oprati i ponovo koristiti, jer ne koristite one jednokratne da se kupuje voda u njima. Ne bacaj stvari nakon samo jedne upotrebe, ponovno iskoristiš. Evo vam bile od tih nekakvih savjeta možda i najinteresantnije što niste primjenjivali, ali možda ipak sad hoćete. Pa meni je recimo ovo sa vrećicama kad nosim u kupovinu. Isprva su me prodavačice tako čudno gledale, onda kad malo popričaš s njima i objasniš im što pokušavaš napraviti, razumiju, onda valjda će i one isto dalje širiti riječ. I su te pitale, pa uzmi besplatno, da, ne moraš uplatiti. To svaka kaže. Svaka kaže, jer ima reklamu na svoje vrećice, ali... Da, ali to što je besplatno ne znači da je dobro za okoliš i ne moramo ju uzeti. Svaki put kada uzmemo bilo koji proizvod, da li reklamnu kemijsku ili letak ili nešto, mi smo zapravo ušli u taj sustav stvaranja otpada kojeg zapravo ne trebamo. Svi imamo doma i kemijski olovki za tri života i ne treba nam taj letak, jer sve zapravo možemo pogledati na internetu i saznati vrlo jednostavno. Također ove kave za van, to je nešto što je popularno svima, ali ipak možemo i bez toga i tako neće nam se ništa dogoditi. Možemo, pa ja stavim u staklenku gdje mi je bio stari nekakav pekmez koji sam oprala i uvijek nosim i još je čak i najbolje jer se zavida će i neće se proliti. Da. Što se tiče ugostiteljske škole Opatija, dakle, oni će i kuhati.
Tako je. Imaju cijeli tjedan ovu akciju da učenici donose od doma proizvode koji vide doma da su pred istekom roka trajanja ili da je prošao rok trajanja, zapravo još uvijek ta namirnica jednako vrijedna i može se iskoristiti. Imamo onaj famosni upotrebljivo do i najmanje da, do, je tako? Najbolje upotrijebiti do, to ne znači da je taj datum, zadnji datum kada možete tu namirnicu konzumirati, otprilike jogurt ili kiselo vrhnje, to može samo biti još bolje, intenzivnije nakon roka trajanja. Tako da će, evo, napraviti taj dan u školskoj kuhinji neka jednostavna jela, podučiti svoje vršnjake koji imaju pojedine nekakve poteškoće, da evo skuhaju neka jednostavna jela s tim namirnicama i kao rezultat će proizvesti mini zero waste kuharicu sa savjetima tim jednostavnih, sa receptima tih jednostavnih jela koje, evo, kada vam propada salata ili nekakav svježi sir, što onda s tim, evo, ne baciti u koš, nego staviti u padelu i što skuhati još. I hoće li imati neku vanjsku aktivnost ili unutar škole? Unutar škole, ali će ta mini kuharica biti dostupna u e-izdanju na njihovom webu i na našem webu, a isto tako će napraviti nekoliko isprintanih i onda dijeliti također u lokalnoj zajednici. Udruga Žmerko, mislim, ima jako puno aktivnosti. Sad kad bi krenuli na neku drugu, zagrabili bi sve dalje i dalje, ali vidim da nam vrijeme već ističe. Kakve onda poruke možemo odaslati s ovoga mjesta? Pa evo, potražite cure i potražite ovaj fanzin. Evo, ja se nadam da ćemo možda ga i nekako staviti i na web, da bude dostupan. Evo, slušajte, jednostavno stavite koje vam ove učenice imaju za reći. To je najjednostavnije što imam za reći. I gledajte i razmišljajte uvijek o onima koji dolaze, da im ostavite bolji svijet, a ne gori. Reci ti, evo, imaš ti kakvu poruku? Pa meni je, mislim da najvažnija stvar da samo pazimo na to što bacamo i onda šta više možemo, ovisi kako ko. Da budemo zapravo svjesni promjena koje možemo sami napraviti. Evo, hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme i došli u naš studio. Nadam se da smo, evo, sa ovim našim razgovorom potaknuli neke na razmišljanje i da će potražiti savjete i na vašoj stranici, ali i pratiti ovaj tjedan sve što se događa na tu temu. Dakle, ono si što jedeš i umjesto u koš ubaci u padelu i skuhaj još. Dakle, tjedan globalnog obrazovanja, Europskog tjedna za smanjenje otpada diljem Europe i svijeta. Ako niste znali, upravo se to sada odvije. Srdačan pozdrav. Hvala.